primijetili da je došlo do poskupljenja osnovnih životnih namirnica? A kako ne primijetio, ovo je očekivano da će poskupiti, ali ponavljam, ponovo vlast ne misli o tome, oni gledaju svoje. Svaki komentar je suvišan. Svakim danom cijene se pomjeraju sve veće. Jeste, to svakodnevno ulazimo u tržne centre, vidimo da su sve uglavnom otišlo tu negdje par procenata. Zaista je naglo sve skočila i hrana i sve. Što mislite kako će penzioneri izdržati sad na cijene? Najugroženija kategorija uvijek bila, tako da ne očekujem ništa više. Nije dobro. Posebno je teško ovim kategorijama penzionera. Ko ne radi, teško. Radnicima koji rade kod privatnika za minimalne plate. Pada prije svega nezaposlenim, a zatim ovim penzionerima. Ko hoće raditi njemu nije nikako skupo, meni ne mere biti skupo.